Bog, ja sam Luka Batur, rođen 28.11.1989. Dolazim iz jednog malog mjesta pored Zadra, Gorica. Prvi seniorski klub mi je bio Inter Zaprešić. Poslije tog sam proveo polusezonu u Šibeniku. U Interu sam se zadržao 2 godine, poslije tog u Šibeniku. Polusezonu i nakon tog sam se vratio u prvu ligu u Istru. Gdje sam se isto kratko zadržao i evo sad sam tu u Kopru. Pa super, na prvom izgleda sve super, klub je posložen stvarno, uvjeti su super, odlični. Baš sam zadovoljan sa svime i sa ljudima u klubu, od trenera, direktora, suigrača. Pa i mislim da ćemo biti stvarno dobra ekipa. Jer se i baš se vrhunski radi, tako nigdje nisam još do sad radio. Da su tako jaki treninzi bili. A Koper sličan koji Zadar, na moru, mirno, lijep grad.